Svaka normalna firma su u tom periodu ili zatvori, ili ide u stečaj, ili odgovorni daju ostavku. Naravno, izgleda da se to ovdje ne može desiti, zato mi tražimo ostavke skupštine, nadzornog odbora Energa, direktora i naravno gospodina Obrisnila koji je sve to blagoslovio. Moramo ocijeniti kako varalicama koje javnost uhvati u lažima, koje javnost uhvati u iznošenju lažnih informacija, ne bi smjelo biti mjesta niti u politici, a kamoli ne na čelu grada. U Listi za Rijeku zbog toga smatramo da je gradonačelnik Obersnel izgubio legitimitet voditi ovaj grad.